Dobar vam večer, poštovani gledatelji Libertas televizije, prijatelji sporta i dragi sportaši. Pred nama je 30 sportskih minuta u emisiji Južna tribina. Hrvatska vaterpolska reprezentacija plasirala se na svjetskom prvenstvu u Dohi na Olimpijske igre u Parizu. Sutra igramo protiv reprezentacije Srbije za ulazak u polufinale. Odbojkašice Dubrovnika u derbi susretu bile su bolje s 3-2 od Olimpika iz Zagreba i nastavljaju jednu krasnu seriju pobjeda, 14 utakmica, 14 pobjeda. Naše djevojke idu prema prvom razredu hrvatske odbojke. Košarkaši Dubrovnika poraženi su u Premier Favbet ligi u Sinju od domaćeg Alkara 58-57, najblaže rečeno nespretno i nesretno. Nogometaši Gošk Dubrovnika pripremaju se za nastavak prvenstva u trećoj Hrvatskoj nogometnoj ligi Južna skupina. Proteklog tjedna odigrali su pripremnu utakmicu protiv dobrog sastava Konavljanina iz Čilipa. Bilo je 1-1. Proteklog tjedna izvučeni su i parovi prvog kola Županijskog nogometnog kupa. Protekli vikend bio je uspješan za prvu momčad stolnoteniskog kluba Libertas Marin Color, pobjeda u Osijeku, pobjeda u Požegi. Druga momčad Libertas Marin Colora u Dubrovniku je imala skor 1 pobjeda, 1 poraz. Za kraj pogledajte priču o šahovskom društvu Dubrovnik. Bili smo u njihovim prostorijama, razgovarali s predsjednikom Vlahom Zlošilom. Vjerujem da vam se sviđa ova sportska ponuda, stoga ostanite uz Libertas televiziju i sportske minute. Sportske minute počinjemo s vaterpolom. Na svjetskom prvenstvu u vaterpolu u Dohi Hrvatska je jučer u osmini finala pobijedila Kinu 22-4 i plasirala se u četvrtfinale. Plasmanom među 8 naši su osigurali i nastup na Olimpijskim igrama od 26. srpnja do 11. kolovoza u Parizu. Sutra u četvrtfinalu svjetskog prvenstva od 17 sati Hrvatska za prolaz među 4 najbolje reprezentacije igra protiv reprezentacije Srbije. Odbojkašice Dubrovnika nastavljaju svoj pobjedonosni niz u drugom rangu hrvatske odbojke i sada gotovo sigurno sa svim pobjedama bez poraza su osigurale prvo mjesto i kvalifikacije za najkvalitetniju hrvatsku odbojkašku ligu. Sinoć u sportskoj dvorani u Gospinom polju s 3-2 Dubrovnik je bio bolji od zagrebačkog Olimpika. Gledate kadrove te utakmice. Nakon 2-2 u setovima uslijedio je odmor i dogovor za 5. set. U petom su djevojke iz grada bile bolje 15-10 za ukupnu pobjedu 3-2 u setovima. Pogledajte 15. poen i slavije odbojkašica Dubrovnika. Ekipa je podnijela veliki teret danas. Uopće nismo bili u ritmu, ni prvi ni drugi set, ali onda kad smo preokrenuli taj drugi set, počeli smo se vraćati u našu staru priču, jer smo previše laganih poena dali. A ovo je ekipa s druge strane koja to zna kažnjavati i onda smo se morali vaditi. Sami smo krivi i na kraju smo se sami izvukli. I 5. set je počeo tako, sve na njihovu stranu, ali opet smo pokazali da imamo karakter i da smo sposobni da se izvučemo iz takvih situacija. Na koncu konca to i treniramo na treningu, da se dovedemo u neke situacije koje bi se eventualno mogle desiti na utakmicama i izgleda da to pije vodu. Pa evo, kao predsjednik kluba i kao jedan od prosječnih promatrača, gledatelja, moram zaista čestitati našim djevojkama. Dali su sve od sebe, zahtjevna i vrlo neugodna utakmica. Imali su protivnika koji nije izgubio nijednu loptu do ovih zadnjih nastavaka. Evo, čestitke djevojkama. Mislim da će ostatku prvenstva sad biti lakše. Evo.
U sljedećem kolu Dubrovnik gostuje, igra protiv Velog Vrha, to je derbi. Veli Vrh ima 3 poraza i 11 pobjeda i nalazi se na 2. mjestu. Novi njihov obračun, Cvitković neće. Košarkaši Dubrovnika su u subotu gostovali u Sinju protiv domaćeg Alkara. Izgubili su utakmicu 21. kola 58-57. Zaista nespretno. Izgubili su od slabijeg protivnika. Sve su imali u svojim rukama u posljednju četvrtinu. Ušli su sa 7 koševa prednosti. 62 sekunde prije kraja Dubrovnik imao prednost 57-54. Domaćin je poveo 58-57. Dubrovnik je imao posljednji napad 23 sekunde prije kraja, 2 šuta i 2 promašaja. Najbolji i najefikasniji bio je Levi iz 20 koševa. Dubel je postigao 12. Cvitković je imao 9 skokova. Levi 6 asistencija. 23 sekunde do kraja ove utakmice. Vodi Alkar. Dubrovnik ima loptu za pobjedu. Dubel neće odmah napadati igrači Dubrovnika. Dubel je dobra obrana Aloka. Vujčić. Dubel trica za pobjedu. Promašit će. Uzima Alok. Hoće li uzeti Alok? Neće. Je li gotovo? Levi za pobjedu. Promašio Levi. Alkar je dobio utakmicu. U četvrtoj pripremnoj utakmici za nastavak prvenstva u 3. Hrvatskoj nogometnoj ligi Južna skupina Goški Dubrovnik 1-9-1-9 na Lapadu je odigrao 1-1 protiv dobrog županijskog prvoligaša Konavljanina iz Čilipa. Jedini pogodak u prvom poluvremenu postigao je Delevski za vodstvo Goška 1-0. Mateo, samo 2 riječi. Koliko si zadovoljan prvim poluvremenom? Pa dobro, dosta sam zadovoljan. Nadam se da ćemo nastaviti ovako i drugo poluvrijeme. Trebamo još neke malo stvari popraviti i nadam se da ćemo to uspjeti u drugom poluvremenu. U drugom poluvremenu Eurogolom izjednačio je novi član Konavljanina Marić. Od lijeve vratnice lopta upućena s 20 metara odbila se u mrežu za 1-1. Sudeći po viđenom, Goški je riješio u prvom dijelu prvenstva gorući problem, a to je igra u veznoj liniji. Dolaskom Zoungrane, on je iz Burkine Faso, povratkom Listara i od ranije Skaramuce, sredina terena više ne bi trebala biti problem. Po prvi put predstavio se je i Ganac Aumoteng i protiv Konavljanina nije se pogodilo ono što se trebalo zabiti. Ništa, rezultat je neriješeni koji je završio, imali smo prvo vrijeme 2-3 šanse koje smo trebali realizirati, drugo po vrijeme jednu čistu šansu nismo realizirali i normalno smo primili gol za 1-1, stvarno jedan odličan potez igrača Konavljanina i to je bilo to. Uglavnom moramo se još spremiti ova 2 tjedna koja imamo pred početak prvenstva, trebamo još bolje trenirati da bi na kraju to prvo kolo slogi dočekali sa dosta kvalitetni i pokušali tu utakmicu pobijediti. Proteklog tjedna održan je plenum klubova Nogometnog saveza Dubrovačko-neretvanske županije na kojemu su izvučeni parovi prvog kola županijskog nogometnog kupa. Sudjelovat će 26 klubova, a po običaju najprije će se razigravati na području 4 nogometna centra. Pobjednici će u polufinale. Naslov pobjednika brani Jadran Luka Ploče, najviše rangirani klub u Županijskom nogometnom savezu. 8 utakmica prvog kruga kupa trebale bi se odigrati 18. veljače s početkom u 14 sati i 30 minuta. U skupini Dubrovnik Župa Dubrovačka Konavle parovi su Libertas i Župa Dubrovačka, Kroacija i Gošk Dubrovnik, Enkel i Sokol te Slaven i Konavljanin. Ovaj susret najavit će kapetan Slavena Ivan Pulić. Pa igramo doma, očekivam naravno pobjedu, iako je to prva utakmica nakon 3 mjeseca pauze, tako da vidjet ćemo, nadam se pobjedu i prolazku u drugo kolo.
Pa ekipa ostala ista, 5 bodova smo za Sokolom, želja je naravno biti skroz na vrhu, što će biti jako teško jer Sokol ima veliku prednost u ovoj ligi, malo je kola, 11 je kola, tako da treba će se baš potruditi i poklopiti neki rezultati da pokušamo ih prestići do kraja prvenstva. Jadran Luka Ploče i Neretvanac su slobodni na startu u nogometnom centru Neretva, a u borbu za polufinale će Maestrali i Neretva te Gusar i Metković. 7 je klubova u skupini Pelješac, Soški Slobodan, a sastaju se Faraon i Grk, te Ponikve i Rat i Putniković Orebić. Pobjednik susreta Omladinac Jadran Smokvica pridružit će se u polufinalu skupine Korčula Lastovo, momčadima Zmaja Žrnovo i Hajduka iz Vela Luke. Inače, proletni nastavak natjecanja u obje županijske lige kreće 17. ožujka. Tjedan dana prije na rasporedu su odgođeni susreti iz jesenske polusezone. Ždrijeb nogometnog kupa za područje Dubrovačkog nogometnog saveza pratite kroz prvenstvenu utakmicu Konavljanin Sokol. Stolnotenisači Libertas Marin Colora su proteklog vikenda zabilježili 3 pobjede i 1 poraz. Gledate snimku susreta druge momčadi Libertas Marin Colora, koji je kao domaćin u natjecanju drugog ranga hrvatskog stolnog tenisa u Dubrovniku pobjedio prvo Kukuljanovo, a potom u derbi susretu izgubio od Srdoća. Susret je pratio i predsjednik kluba Goran Raspopović. Ovo je druga ekipa stolnoteniskog kluba Libertas, tako da u ovoj ekipi učestvuju svi momci domaćeg pogona, domaće škole stolnog tenisa, tako da redom evo možemo ih pobrojati. To su Marko Šaharić, Marko Vener, Filip Mikulić, Vedran Đurđević, Ante Jupek i Maro Milevsnić. Za sada po nekakvom sporu Maro Milevsnić je, ajmo reći, prvi igrač ekipe i on je dugogodišnji član stolnoteniskog kluba Libertas, samo s jednom velikom pauzom. I evo, od ove godine se vratio nakon duge pauze, pa evo, nadamo se da će doći na korak do Superlige. Prva momčad Libertas Marin Colora nastavlja s pobjedama. Iz 12 susreta imaju svih 12 pobjeda ovog vikenda. Prvo su u Osijeku pobjedili Vodovod 3-0, da bi potom s 3-0 slavili i u Požegi. Libertas Marin Color je, naravno, s tim učinkom na prvom mjestu. Do kraja prvenstva je još 8 kola. Četrnaesti put, ovaj put povodom feste Svetoga Vlaha 1052. put, šahovski klub Dubrovnik organizirao je Dubrovnik Open, jedan jaki međunarodni šahovski turnir. Nije to jedini razlog zbog čega smo sada ovdje u lijepim, malim, ali zaista ugodnim prostorijama šahovskog kluba Dubrovnik. Moj sugovornik bit će dugogodišnji kolega, novinar, kineziolog, profesor, učitelj, sportski entuzijasta Vlaho Zlošilo. Vlaho je danas predsjednik šahovskog kluba Dubrovnik. Vlaho, lijep pozdrav, dobar ti dan. Hvala što ste nas ugostio u ovim vašim lijepim prostorijama u Gospinom polju. Hvala lijepa i na ovom našem zajedničkom dogovoru da napravimo malo obavijesti što se događa u šahovskom sportu, nazovimo ga sportom, u lijepom prostoru, ali skučenom i voljeli bi dobiti malo veći, da bi mogli bolja natjecanja, malo brojnija odigrati u našem prostoru, da ne moramo tražiti okolo prostore po domovima i hotelima. Vlaho, moja kategorija šahovska je apsolutni amater. Koja je tvoja kategorija? Samo amater, bez onoga apsolutni. Ali dobro je u šahu što se turniri mogu igrati od početnika, apsolutnih amatera do velemajstora, tako da smo i na ovom prvenstvu koji je, kako si rekao u uvodu, 14. put organiziran. To ne znači da se 14 godina zaredom igra, u doba covida se to moralo malo preskočiti i tako. Uglavnom, imali smo igrače odlične, internacionalne majstore, i imali smo i početnike i svi su nakon 2-3 kola ušli u okruženje i igrali sa onima sebi ravnima, tako da to je jedna velika prednost šaha.
taj sustav igranja po švicarcu, takozvanom, gdje igrate sa sebi ravnima. Jedino u prvom, drugom kolu vas može upravo suprotno zapast neko potpuno jači i da vas uništi. Dobro, sami se malo vratila želja, s obzirom da si rekao da si amater, a ja apsolutni amater. Završit ćemo našu partiju šaha koju ćemo evo sada početi. Po završetku ovog snimanja, ti si bijeli, izvoli potez. Uvijek ispred dame. Uvijek ispred dame, ja uvijek ispred dame. I agresivno. Ti agresivno. Da. Dobro, evo ja ću odigrat konja. Dobro, a ja ću braniti. Ti ćeš braniti, dobro, ja ću sada braniti moga pijuna. A ja sam jutros gladan. Već sam pogriješio. Ja ću sad samo to pojesti, već sam u minusu. Nemoj me dalje, nećemo dalje. Poštovani gledatelji Libertas televizije, ostaće velika enigma. Prihvaćam. Evo, prihvaćam svaka čast, iako si u boljoj poziciji. Nastavljamo naš razgovor. Vlaho, dakle, govorio si o Dubrovnik Openu. Tako je, održan je uvijek u dane Svetog Vlaha, tako i ovaj put. Dođu igrači iz raznih država, naravno iz okolice najviše, tako i pobjednik, predstavnik Crne Gore, drugi je iz Bosne i Hercegovine, treći je mladi igrač iz Kaštela. Imena nisam zapamtio, nisu to svjetski poznati igrači, ali čestita im svakako na pobjedi, u ovom slučaju prva 3 mjesta. I nastavljamo dalje. Tu nam je svakako pomoglo što je grad Dubrovnik, Savez športova i turistička zajednica su nam pripomogli i studentski dom bio odličan domaćin. Tako da jednostavno, to je jedan od 3 turnira koje organiziramo, nadamo se, svake godine. Drugi turnir je za Dubrovnik Advent. U šahu postoje 3 glavne kategorije po dužini igranja. Postoji brzopotezni, popularno zvani cuger ili blic. Postoji rapid turnir, ovaj turnir je bio rapid, to je 10 minuta svaki igrač ima na raspolaganju, plus dodatak 5 sekundi za svaki potez. I postoji standard, to je onaj pravi šah, sat i po 2, što igra svaki igrač, toliki tempo ima. I to je u prosincu prošle godine smo nedavno, znači pred 2 mjeseca, imali prvi put Dubrovnik Advent turnir. Isto je bilo 80-ak igrača na Babinom kuku, jako smo bili zadovoljni, to mislimo nastaviti. I turnir koji je odjeknuo u doba rata, gdje su nagrade bile 5 litara vode, litra mlijeka i štruca kruha, njega ćemo uz pomoć Saveza športova ove godine pokušati podići, nadam se i uspjeti, da to postane isto tako jedan vrlo međunarodni turnir, da dođe dosta dobrih igrača i to će biti ta 3 turnira koja kroz godine koje slijede mislimo gurat kao domaćini. U sve 3 kategorije po dužini trajanja mečeva. Vlaho, evo, prva sad asocijacija u ovom našem razgovoru bile su mi Brsalje. Ko mladi školarac iz Rijeke Dubrovačke, čekajući autobus, redovito bi svratio na Brsalje, onaj prostor današnje nautike. To je bilo kultno mjesto dubrovačkih šahista. Nakon toga Ilije Sarake 7, pa nakon toga Široka ulica i evo vas... Nešto malo na bazenu, tako je, i evo vas sada ovdje. Tako je i sad... Ne znam, bili rekao da željno čekamo da nam se ovo sruši, jer bi onda dobili neki drugi prostor, a usput bi grad dobio novu arenu, vjerojatno na ovome mjestu, ili jednostavno trebamo čekati ta vremena da sazre za tu investiciju. Uglavnom, tu smo do rušenja. Eto, tako barem tako stoje stvari. Hoće li to biti neki... Ovdje je možda malo, imamo školu šaha na koju pozivam da se i roditelji i djeca koje zanima to, da se uključe, ne samo djeca, mogu i odrasli. Imate sve na stranicama Šahovskog kluba Dubrovnik na internetu, da sad ne dajem nekakve posebne podatke. Uglavnom, ovdje je, ko ne dolazi autom, a djeca najčešće ne dolaze autom, malo daleko, pa eto, voljeli bi neko mjesto koje je bliže nekim redovitim autobusnim linijama ili većem broju stanovnika. Inače, ovdje smo zadovoljni. Što se tiče tog, igramo mečeve kad smo mi domaćini. Imamo 2 ekipe, klub igra 2. i 4. ligu. Druga ekipa je u 4. ligi, to je igra se domaćin gost, a 1. i 2. liga igraju u jednom. 1. i 1. B liga igraju u jednom 9 dana, mi smo u 2. ligi, to su 3 turnira po 3 dana, to smo uvijek gosti, negdje najčešće u blizini Splita.
Vlaho, vrijeme leti, to možemo vidjeti međusobno. Tako je. Kada sam počeo raditi na Radio Dubrovniku, tamo ranih 80. godina, 81. Tada je šah pratio Miho Karač, koji je također nastupio na ovom Dubrovnik Openu. Čak bi ja rekao jako dobar rezultat postigao, 5,5 bodova, to mi je baš zapelo, primijetio sam. I on je još uvijek naš član, natjecatelj, ima boljih, a jedno vrijeme je on bio najbolji. U Dubrovniku je nedavno završeno Europsko vaterpolsko prvenstvo i sada su tom natjecanju mnogi tepali kao da je to najveći sportski događaj u povijesti dubrovačkog sporta. Ja mislim da nije. Ti ćeš se složiti, je li tako? Pa u nekoliko navrata sam malo replicirao toj tezi. Naime, 1950. mnogi koji sad to govore, tad se nisu bili rodili, nisam ni ja, nisi niti, čini mi se. I bilo je šahovska olimpijada, dakle to je svjetsko natjecanje i cijelo je bilo u Dubrovniku, dakle i ona borba za prvo mjesto. Jest ovo možda dovelo, tad je bilo samo, čini mi se, 14 reprezentacija. Nije neka velika brojnost, ali je to ipak šahovska olimpijada, nešto što se grad mora ponositi i nikako ne zanemariti u isticanju sportskih događaja u Dubrovniku, a time je Dubrovnik olimpijski grad. Tako je, Vlaho. Dobro, vratimo se u današnje vrijeme ili u vrijeme skorašnje. Što planirate, kakvi su planovi, koje su sljedeće akcije? Tako je, nakon što je 20 godina gospar Bajro Sarić vodio i stvarno imao ogroman teret vođenja kluba na sebi, jedna grupa ljudi, sigurno 15-ak, je preuzela na skupštini prije godinu i 2 mjeseca i krenuli smo na 3 fronta, šah u školama, šahovska škola za mlade i naravno natjecateljski program. Vratilo se i natjecanje, ili je čak po prvi put da je ženska ekipa počela nastupati na ekipnom prvenstvu. A prva ekipa je prvu godinu bila malo, recimo, u podređenom položaju, nije išla na prvo mjesto, nije se pojačala, što sad svakako namjeravamo ispraviti. Dakle, želja nam je da ekipa se vrati u prvu B ligu, poduzimamo korake da se to napravi. Formirali smo i uputili u natjecanje drugu ekipu, koja je osvojila prvo mjesto u 5. ligi, sad će se natjecati u 4. Ženska ekipa će biti u 2. to je puno manji broj ekipa i jako teško je ući u prvu ligu i nije nam ni potrebno, imamo i mlade i neke malo manje mlade koje će tu jednostavno kompletirati ekipu, možda bude i neka igračica iz nekog kluba iz Hrvatske koja baš zaželi igrati za nas da bi radi sebe imala utakmica i tako. Uglavnom, dakle, to su nam 3 puta kojima idemo. Nastup što bolji prve ekipe, i muške i ženske, škola šaha, šah u školi i jedan sustav domaćih natjecanja gdje će svi naši sugrađani također moći naći mjesto, igrati i turnire i brzopotezne i ove malo dužeg trajanja, da se šah u Dubrovniku igra. Vlaho, seniori, oni najbolji su uvijek lokomotiva. Tko je u ovom trenutku taj koji je vuče dubrovački šah, odnosno jedna grupacija ljudi koji su trenutno najbolji u Dubrovniku? Prva violina našeg kluba je prva violina Dubrovačkog orkestra. To je Anvar Turdijev, naš sugrađanin od nedavno, Gordan Markotić, Tomislav Musić, sada ako ga ne zaboravim, Faruk Lošić. Igraju za naš klub neki Dubrovčani koji ne žive u Dubrovniku, Ivan Bender. Zatim imamo i Tomislava Šeparovića, imamo gospara Brnasa iz Ploča, imamo, da sad ne pogriješim, još jednog ili 2 igrača koji također pojačaju tu ekipu kad su natjecanja, a stvaranje šahiste je jako dugotrajan posao, možda u puno sportova da se uspoređuje. Kvalitetnog seniora šahistu je godine i godine su potrebne. Prvo, jedino ću istaknuti Mateja Peraka za sad, koji je recimo prvi koji se tu priključuje, igra već za drugu ekipu kluba i to sa pristojnim rezultatima i uspjehom. Igra i svoje kadetske turnire i nastupa i na pojedinačnim, ne onim prvenstvima, nego na turnirima gdje se, otvorenim turnirima i u okolici, u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. I eto, njega i cijelu grupicu djece koji su krenuli, nisu samo početnici, sad već igraju i te Dubrovnik Opene, Dubrovnik Advente, ali treba će biti strpljivi da njih dočekamo da zauzmu ova mjesta, da postanu lokomotive našeg kluba.
svestrani Vlaho Zlošlo, to moram kazati, poštovani gledatelji, jer Vlaho je bio u jednom trenutku i suradnik u sportskim programima i radija i novina. Vlaho je velik entuzijasta, pokrenuo je, slobodno mogu kazati, ako sam pogriješio, nemojte se ljutiti, badminton u Dubrovniku, pa profesor, planinar, šahista. Vlaho danas umirovljenik. Umirovljenik, a počelo je sa stolnim tenisom. To sam propustio. I onda sam prepustio Marinku i onda smo počeli biti prvaci. Dok sam ja bio, bili smo dosta nisko. Na vrijeme se povukao. Tako je Marinko ipak to na jedan drugi način organizirao i čestitam. Čestitam i badmintonskom klubu gdje sam sve manje, neko vrijeme uopće nisam. Prvi put su prvaci države pojedinačni, imamo ponovo i žensku medalju. Čestitam i Ratku Galjeru i svima u klubu. Tako da još sam u triatlonu i zbog bolesti ne mogu se aktivno natjecati, ali pomognem kad su veća natjecanja kao volonter sa strane i član sam uprave Triatlon kluba Dubrovnik. Tako to su moji sportovi, osim što još volim poći pogledati poneki drugi sport u dvoranu. Umirovljenik koji eto ne mirujem. Vlaho, hvala ti na jednom meni zanimljivom i ugodnom razgovoru. Sportaš si, sportaš sam i nekako mi ne leži onaj remi. Možemo zaigrati još jednu partiju pa da vidimo tko je bolji. A naravno da može. Propustio si priliku otići neporažen iz ovog prostora, ali što možemo, da ja dođem tebi na bočanje, vjerojatno bi bilo suprotno. Odlično. Evo ruka na razgovoru i vrati figure i idemo mi odigrati jednu partiju koja će sada biti do kraja bez remija. Poštovani gledatelji Libertas televizije, ovih naših sportskih minuta, proteklih 10 minuta proveo sam u društvu Vlaha Zlošila, prijatelja sportaša, danas predsjednika šahovskog kluba Dubrovnik. Poštovani gledatelji Libertas televizije, prijatelji sporta i dragi sportaši, hvala vam na zajedničkom druženju u proteklih 30 minuta. Želim vam ugodan nastavak večeri i naravno ostanite dalje uz program Libertas televizije.